Dobar dan, dobrodošli u Svijet sigurnosti, u emisiju Jesmo li sigurni da smo sigurni. Ja sam Alen Ostojić, urednik i voditelj, a moji današnji gosti su Zdravko Prša, predsjednik Udruženja istražnih i zaštitarskih djelatnosti pri Hrvatskoj gospodarskoj komori, i Ante Perčin, predsjednik Udruženja zaštitarske djelatnosti pri Hrvatskoj udruzi poslodavaca. Zdravko, Ante, dobar dan, dobrodošli u emisiju. Kako ste? Izvrsno, hvala na pozivu. Hvala na poziv. U vremenima smo i provjere COVID putovnica, digitalnih zaštitari na prvim linijama i u tom pogledu ili možda negdje sa strane? Pa ima svakakvih zahtjeva, ali čini se da će morati biti u prvom redu. Mislim da to postala običajna priča zaštitara. Mi smo manje više osoblje kojem se uvijek uvali sve ono što je popularno, pa ćemo i u ovome slučaju dobiti COVID potvrdica. To je normalno, mi smo na ulaznim vratima svih objekata i da to radimo, to je sasvim posve normalno u novim okolnostima. Udruženja istražnih zaštitarskih djelatnosti, zaštitarskih djelatnosti, Hrvatska gospodarska komora, Hrvatska udruga poslodavaca, ozbiljne institucije, o kakvim je udruženjima riječ? Što je cilj, što se radi? Pa cilj udruženja je objediniti struku, unaprijediti poslovanje u tom području privatne zaštite, naći zajednički jezik sa institucijama. Mi pri Gospodarskoj komori imamo još uvijek zadovoljstvo i čast da su svi članovi i tvrtke iz područja privatne zaštite u stvari i članovi. Sada dolazi malo do promjene sa novim dobom i digitalizacijom. Imamo izvrsne nove projekte kroz digitalnu komoru koje mislim da mogu doprinijeti u dijelu pravilnika i poslova koji trebaju izaći još i vezano za privatnu zaštitu. Ali jedno izazovno razdoblje u svakom slučaju svima, pa tako i udruženjima u Gospodarskoj komori. Hrvatska udruga poslodavaca. Ja nisam spremio tako dugu recitaciju. Mi smo manje više sve ono što HGK nije. Znači, mi smo dobrovoljna udruga interesna koja je, znači, okupljena sa strane gospodarstvenika da praktički promovirala interese, znači, tih gospodarstvenika. 1993. je osnovan HUP, svi znamo manje više što je. 1994. je postao taj tripartitni partner jednostavno u socijalnom dijalogu između, kao predstavnik poslodavaca zajedno, znači, sa državom i sa sindikatima u GSV-u. Djeluje 30 udruga, među kojima svako artikulira, znači, svoje specifične potrebe unutar, znači, svakoga sektora. Koristimo izvršne službe, znači zajedničke službe HUP-a i jednostavno, znači, nastupamo prema vama štiteći interese svake svoje struke. Ajmo malo jedan pogled u retrovizor pa se vratiti nekih 25 godina unatrag. 1996. prvi zakon o zaštiti osoba i imovine u Hrvatskoj. Voli se pričati da je prvi put na sustavan način riješena ta djelatnost, ali kad gledamo od te godine pa do 2021. puno se toga promijenilo, počevši od zakonodavstva, novih tehnologija, rizika, ugroženosti. Kažu da jedino što se nije promijenilo je zapravo status čuvara i zaštitara. Pršo ćeš ti. Pa mislim, nije da se nije promijenilo priča. Mislim, ja sam, nažalost, ili na sreću, od 1992. o zaštitarstvu mogu promotati taj period od samoga neposrednog izvršitelja, onaj koji je upravo moje prvo radno mjesto bilo tu, na ovim prostorima gdje je ovaj sad studio, pa je srušeno i napravljene nove zgrade. Nije da se nije promijenilo, nego jednostavno mislim da kako je evoluira cijela, znači, gospodarstvo, tako evoluira i sektor privatne zaštite, definitivno. Međutim, ono što ja godinama kažem, mi se nismo profilirali kao osobna profesija i nismo se profilirali kao jedna industrija zasebna. Mi smo to na neki način uvezli, znači došle su strane kompanije koje su imale svoje korporativne sigurnosti i mi smo jedanput počeli iz nekog socijalističkog doba imati privatno zaštitarstvo u Republici Hrvatskoj. Ali realno nismo proživjeli taj sektor. I ono što nas sad muči jesu, evoluirali su zaštitari, oni idu u korak s vremenom. Međutim, jednostavno, mislim da je glavni problem njihova ta materijalna primanja koja zaostaju za primanjima u privredi. Jednostavno, zbog toga se ogromna je fluktuacija samih neposrednog kadra i te sve firme koje imaju neki 30 godina skoro know-how-a, praktički kroz tu značajnu, znači, odljev tih kadrova na samome na bazi neposrednog izvršitelja, jednostavno tu je problematika i mi to moramo riješiti. Jednostavno da ta djelatnost stvarno postane djelatnost sa klasičnim redovnim investicijskim ciklusom, da ti zaštitari imaju, mislim, apsurdno je danas reći da je zaštitar karijerno zanimanje.
spreme. Ali da to bude jedno zanimanje kao i svako drugo zanimanje srednje stručne spreme. Da ti ljudi ne uđu u firmu, na početku odmah sam mislio da će biti tu samo privremeno dok ne nađu nešto bolje. To je problem 30 godina i taj problem 30 godina se rješava. A ti ljudi jesu i dalje informatički pismeni i sve ostalo. Oni idu u korak s vremenom, samo kažem. Taj zaostatak vječno treći zaštarstvo po mom mišljenju u Republici Hrvatskoj. Ali znaš, taj početak, pa i to socijalističko doba kojeg si spomenuo, nekako vraća na onu priču da u tom vremenu sve osobe s kojima si imao neki problem, neko devijantno ponašanje u organizaciji, invalide rada, nažalost, čak alkoholičare, gdje ćeš s njima u službe fizičko-tehničke zaštite? Slažem se s tom percepcijom. Najveći problem je u Hrvatskoj mijenjati ustaljene percepcije. To je problem sa zaštarstvom. To je ona klasična priča, ako ne možeš ništa biti, može biti zaštitar. Međutim, ne bi se složio s tom pričom. Je da je gomila ljudi nekakve invalide u procesu rada i slično stavljali na portirnice. Ali budimo realni, još od 96. prvog zakona o zaštiti osoba imovine, pa 2003. zakona o privatnoj zaštiti, pa novog zakona 2010. pa u konačnici i ovoga 2020. zaštitari su dosta rigorozno tretirani. Taj liječnički pregled koji smo imali mi na startu definiran, jednostavno, znači to nisu imala ni policija. I s druge strane, taj pregled je obnavljan svako 2 godine. On je bio uvjet za imanje licence. Čak i radno pravno zakonodavstvo je poznalo činjenicu da kad čovjek u nekim godinama, normalnim 50-55, kad jednostavno ne prođe taj liječnički pregled, vi ste mu dali osobno uvjetovani otkaz. Znači, sami zaštitari koji su bili u sustavu nisu bili taj otpad. Mi malo imamo jednu iskrivljenu percepciju, a to je praktički jednostavno, imamo jednu negativnu selekciju zadnjih godina, zato što manje više svi sposobniji, pametniji, kvalitetniji dečki unutar toga razreda srednje stručne spreme migriraju neka druga bazna zanimanja ili nažalost otvaranje granica Europske unije van. Ali sami zaštitari koji su bili u sustavu jednostavno nisu bili jednostavno ni retrogradni, niti su oni bili jednostavno znači neke invalide rada. Međutim, mi smo imali dosta dugo paralelni sustav. Odnosno imali smo s jedne strane usluge privatne zaštite, a s druge strane smo imali varijantu da se ta usluga radila kroz razne recepcije, invalide, gluhonijeme osobe, informatori, recepcioneri. Razne kombinacije. To je jednostavno, mislim da tu priču jednostavno treba promijeniti. Treba promijeniti percepciju. Ne možemo čuvati objekte na bazi 100 godina po modelu, ništa se nije dogodilo pa se neće dogoditi. To jednostavno nije osnova neke budućnosti, posebno ne u kontekstu suvremenih ugroza novih koje su realnosti u Hrvatskoj. Zdravko, ništa nas ne smije iznenaditi. Da, ali ovo sve što je kolega rekao, bazni problem u stvari, ja ću sad recimo iz kuta strukovne udruge pri Gospodarskoj komori, tržišna utakmica. Imate 99. godinu, u komori je donesen, potpisan jedan zajednički rješenje, nastup o minimalnoj cijeni rada, koja je bila 32 kune. Dakle, može čak i 50 lipa. Tako. I onda je to opet krenulo u krivom smjeru. 99. govorimo, otišlo je u dolje na tržištu, s obzirom da je i sada je 268 tvrtki. Imate onda jednu točku u vremenu koja kaže 2014. 8 najvećih tvrtki se sjedne i pokuša osnovati zaštitarsku komoru po uzoru na dentiste, javne bilježnike, slično koji su uspjeli postaviti cjenike, odnosno minimalnu cijenu rada, znači ne cijenu usluge. I mi smo o tom počeli samo razgovarati, izašao jedan nezgodan možda članak u jednom stručnom časopisu i Agencija za tržišno nadmetanje 5,5 milijuna kuna kazna. Podijelite dečki po visini prihoda. Dakle, mi smo razgovarali o nečem što je bilo 99. da primjenimo 2014. da bi pokušali nešto na tržištu zaštititi u smislu te daljne erozije i u stvari stalnog ponavljanja ciklusa ovoga negativnog trenda borbe sa tržištem, odnosno dumping cijenom. I sad imate situaciju 2021. Znači, otišli smo u blisku ovoga sadašnjosti. Imate na natječajima istu cijenu od 32 kune. Ili imate, ne znam, veliku međunarodnu tvrtku koja dođe na veliki središnji državni natječaj sa 36, koja cijena ne pokriva, ili pokriva minimalno nekakav minimalni dohodak, nemate na to ništa. Hoću reći, cijelo vrijeme je nekakva neobična tržišna borba, nepravilna i ona u stvari cijelo vrijeme erodira i urušava ovoga priču. I ako može samo, imate, znači lobije, cijelo vrijeme imate na tržištu tvrtku koja je
inicijalno iz Ministarstva unutarnjih poslova, imate tvrtku koja je iz Ministarstva financija, imate sad stranu tvrtku, imate sad nebitno, ali vrlo jaku konkurenciju i nove tvrtke koje žele nastupiti i nemate prostora u odnosu na bilo šta drugo, nego onda se nastupa sa nižom cijenom. Jer svi u stvari nude sličnu uslugu, jer je bazično u stvari radi se o djelatniku koji, evo sad smo pričali kako ima znanja, od kud je došao, koje kompetencije kojeg mi pokušavamo podići. Ja mislim da imamo puno loših iskustava, puno situacija na kojima ako nismo do sada naučili i ne iskoristimo priliku u novom zakonu koji nudi jedan iskorak u smislu diverzifikacije i novih zvanja, jednog krovnog koji se zove zaštitar specijalist, ako ne iskoristimo tu priliku da barem jedan segment dignemo bitno iznad, koji može onda povlačiti ove druge segmente, da se povećaju te procjene nabavne po institucijama, da se povećaju ulazni zahtjevi u stvari za djelatnike, što oni moraju, koje sposobnosti i znanja moraju imati, onda mislim da smo propustili opet da ćemo sjesti za 10 godina. Mislim da ćemo razgovarati opet 32 kune na javnom natječaju. To je nevjerojatno, znači 20 i koliko godina je to tako. I još je bilo ispod, jel sad je... Sad se to popravilo, došlo je opet na nekakvu priču. Nevjerojatno mi zvuči, a sad si spomenuo tu riječ erodira. Nevjerojatno mi zvuči da 258 zaštitarskih trgovačkih društva koji obavljaju poslove tjelesne i tehničke zaštite, preko 16.000 aktivnih čuvara i zaštitara, znači jedna stvarno snažna, ne sigurnosna, nego gospodarska djelatnost, a evo Ante je upravo na nedavnim Hrvatskim danima sigurnosti u Opatiji vrlo jasno rekao da zaštitarstvo svaki dan erodira. Pa nije pitanje erozije, možda je to izraz koji je krivo shvaćen. Ono što sam rekao, mi imamo negativnu selekciju. 16.500 zaštitara, 31.500 licencirani. Zašto tih 15.000 ljudi nije u sustavu? Pa baš zbog toga, zbog tih uvjeta. Mislim, ova priča, ja kad idem kod svojih komitenata vrlo jednostavno kaže, dajte, uzmite moj posao, kalkulator, javni servis i daj stavite minimalnu cijenu minimalne plaće unutra i uzmite bruto 2. I ta priča manje više prelazi u 90% slučaja planirana sredstva nabave. To je, mislim, apsurd ta priča. Možemo mi sad pričati o konkurenciji i slično. Mi imamo isto personifikaciju da je snaga jedne zaštitarske tvrtke u broju ljudi. Evo, mi smo bili godinama najveći, sad smo tu negdje al pari sa Securitasom. Je li Securitas veći od nas ili nije za 100-200 ljudi, nebitna priča. Imali smo 3.500 ljudi skoro u jednom trenutku. Kad ste uzeli financijski rezultat toga, imali ste 1000 nešto ljudi u minusu, isto dio toliko koliko ravna taj minus i ostatak je bio plus. Znači, razina ljudi općenito, mislim, ako smo neko liberalna tržišna ekonomija, pa znamo, ako neko je planira prodati u svoju tvrtku, zna se kako se kvantificira ta vrijednost tvrtke. To je znači nekakav EBIT od 4-5 godina, znači taj EBIT se pomnoži puta 5 i to je vrijednost tvrtke. Znači imate 500, 600, 1000 ljudi koji rade nekakvi kontinuirani minus ili minimalnu dobit ili na nuli, nije nikakva vrijednost. To je problem što mi jednostavno ne shvaćamo. Mislim, mi imamo tu našu klašu nelojalnu konkurenciju. Mi ćemo sad pričati o zakonu. Neće nama novi zakon riješiti probleme. Mi ćemo opet imati tržišnu kategoriju zaštitara specijalista koji će ponovo neku natječaju umjesto 450 zaštitara za veliki posao propisati 450 specijalista. I opet će 5-6 zaštitarskih firmi ispuniti sve uvjete i opet će jedini kriterij biti najniža cijena. To je tragedija. Mi imamo i onu ekonomski najpovoljniju ponudu. Međutim, ti kriteriji ponderiranja su toliko stidljivi da ih može ispuniti Autotransport Rijeka sa svojom unutarnjom čuvarskom službom. Svi imaju maksimalni broj bodova na dodatnim kriterijima i opet se vratimo na najnižu cijenu, koja je ponovo manje više ako želiš dobiti posao na rubu nule ili znači pojedine manje zvijezde na zaštitarskom tržištu ispod te nule. I to je apsurd. Tu nam treba regulator koji će reći pa kako možeš dati cijenu ispod minimalne plaće. To je apsurd priče. Pokušali smo pa AZTN 5,5 milijuna kuna. Da. A to bi onda bila i formula višeg osobnog dohotka zaštitara. Jer ako kažu da sigurnosne izazove budućnosti ne možemo rješavati alatima prošlosti, kako možemo govoriti o zaštitaru budućnosti sa 3.400 kuna Evo ja ću povući jednu paralelu sa vatrogascima, tu je moj kolega Sem vatrogasac. Doćemo do vatrogasaca jer to me strašno zanima nešto. Ja ću reći samo čisto jednu financijsku računicu. Zaštitari 20 godina rade znači vatrogasne poslove. Ne prvu
drugu kategoriju nego drugu, vatrogasno dežurstvo. I to je jedan posao koji su prosječne cijene oko 50 kuna. I znači plaće vatrogasaca su negdje oko 5.500 kuna, plus minus, znači troškovi putovanja i slično. I to je praktički doslovce nula, kad uzmete opremu i slično, Prša to zna. Nove cijene koje se vrte u eteru, znači preko vatrogasne zajednice, odnosno slično, su 100 do 120 kuna. Znači, znate koliko je povećana plaća tim vatrogascima? Nekakvih 500 do 700 kuna. To je ta razlika koju mi praktički jednostavno nemamo. Mislim, mi možemo napraviti strukturu dobrog zaštitarstva. Zaštitar bi morao imati minimalno 5.500 kuna plaću plus neka prijevoz. Da on stvarno, kad bi došao počeo biti zaštitar, da on ne bi istog trenutka, kad mu vi kažete, bit ćete tu, a dobro, znaš, ja ću još razmisliti, možda ja nađem nešto bolje. A mislim, hvala Bogu, nešto bolje naći od minimalne plaće nije baš neka velika mudrost, unutar nedostatka, znači radne snage koje je u Hrvatskoj. Da, i tu smo onda u onoj priči samo posluge autobusa o kojem govoriš, ulaz, izlaz i tako dalje. U istome krugu. I onda je pitanje jednostavno... Da. Samo kratko, znači što se tiče vatrogastva, moja točka gledišta je da je, kako god je to napravljeno, izvrsna situacija postignuta za zaposlenike u tom sektoru, gdje je sve dignuto na višu razinu od njihove opreme, plaće, prava, beneficiranog rada i tako dalje. Međutim, ono što bi mi trebali napraviti ili pokušati naći prolaz, vrlo je teško to napraviti u zaštitarstvu, ali ima jedan prolaz, znači gdje upravo ovo što smo spomenuli, zaštitara specijalista, kritičnu infrastrukturu i domovinsku sigurnost. Znači napraviti jedan segment, ok, mi smo tržišno gospodarstvo, otvorena utakmica, ali postoje izuzeci koji potvrđuju pravilo. Ok, pustili smo u kritičnu infrastrukturu, ne znam, promet, aerodrome, ne znam nešto, ali ajmo dati neke sektore, reći da su izuzetak koji potvrđuju pravilo, da ih moraju raditi zaštitari specijalisti, domaće tvrtke ili tvrtke u 51% vlasništvu ovoga hrvatskog državljanina, da probamo zaštititi i podići dio tržišta na višu razinu. To bi se nekim zakonom trebalo riješiti? To bi se trebalo riješiti na razini suradnje, znači ova 3 zakona i priče koja je izuzeta od javne nabave, a to je izuzeta iz javne nabave, to je znači pitanje sigurnosti. Imate i sad modele kroz MORH, nabavu javnu za specijalne potrebe. Kad bi se to moglo povezati, mi bismo u stvari napravili jedan segment koji može funkcionirati i podići priču na višu razinu. U odnosu na našu kritičnu infrastrukturu, zaštitara tamo ima dosta ili... Ja bih volio biti optimističan ko moj kolega. Kolega je pesimista. Ja volim biti optimista sa 30-godišnjim iskustvom i onda biti nekako realan u toj cijeloj priči. Ajmo ovako, mi smo donijeli zakon, mislim 95. Po kojem govorimo? Zakon o kritičnoj infrastrukturi. Znači, u 4 mjeseca smo ga donijeli, a to je bio uvjet za ulazak u Europsku uniju. Znači, zakon je doslovce protrčao kroz javnu raspravu i sve. Kad neko u Hrvatskoj spomene kritičnu infrastrukturu, svi očekuju, wow, sad će se dogoditi nešto, neko će izraditi 120 novih objekata koji će biti kritična infrastruktura. Ne, nego niko ništa ne smije ni upitati onda. Manje više ti su objekti već u Hrvatskoj. Znači, cijela Slovenija, ako se ne varam po dostupnim informacijama, ima identificirano 124 objekta. Općenito je opća teza znanstvena nekakva, ako je sve kritično, onda ništa nije kritično. Znači, mi bi morali iz tih 11 TCI, odnosno europskih kritičnih sektora koji su uobičajeni. Nekakva brojka, neko ima 9, u Americi 12. Neko 12, tu priču neki imaju čak i 16. Jednostavno kako dijele vode, hranu, ishranu, bankarstvo i ostalo, identificirati te objekte. Međutim, šta je po meni problem? Mislim, mi se opet vraćamo na neku zaštitnu tržišnu cijenu koju mi ne možemo postići. Neke granske udruge u Hrvatskoj očito mogu, zaštitari ne mogu. Kad smo mi to pokušali, AZT nas se klepio sa 6 milijuna kuna. Mislim, trebalo biti realan, samo da recimo minimalno, kažemo koliko je minimalna plaća u Republici Hrvatskoj, ne trebaš imati zaštitnu cijenu, da jednostavno ti kao odgovoran poslodavac ne bi smio isplatiti tu plaću ispod toga. HUP se zalaže za priču kolektivnog ugovora, pregovora s sindikatima. Međutim, mi ne možemo ni jedan u Hrvatskoj kolektivni ugovor napraviti da on postane stvarno granski i da se on primjenjuje na sve firme. I s druge strane da imate nadzor provedbe tog kolektivnog. Mi jednom davno kad smo se igrali kolektivnog ugovora, 5 firmi se pridržavalo i to sa 2 različite cijene, ostali su dalje radili na divljaka mimo toga. Neku svoju igru. Međutim, ta priča nema smisla i mi ne možemo zaštititi ljude na takav način. To je realnost priče. A ta priča jednostavno, znači, oduševljenost kritične infrastrukture, to su svi objekti koji mi već čuvamo. I znači, ti jednostavno objekti nisu ništa spektakularno. Znači, ok, ako tu rade zaštitari specijalista, ako ćemo mi samo ponovo zaštitara specijalista napraviti neku novu tržišnu kategoriju, odnosno natječajnu kategoriju, da mi smo napravili. Ali znaš šta, čini mi se da možda ne treba ni gledati na zakonodavstvo, da tako kažem. Upravo to, nije li osnovni motiv zaštite vlasništvo?
Pa bi onda vlasnik bio ili trebao biti zainteresiran za što kvalitetniju uslugu. Mi nemamo europski model zaštite vlasništva regulatora kroz recimo osiguravajuće društvo, koji je vani strašno jedan snažan regulator gdje jednostavno neku kvalitetu, razinu zaštite prepoznaje, odnosno... I to mi u Hrvatskoj nemamo. Mi kad smo imali onu priču sa nekad prepadna novčarske institucije, kad je bilo onih skoro 7-8 prepada, kad je uvedeno EKS, znači u blindirana vozila, odnosno prijevoz novca, sad se uvodi po istom modelu u bankomate, to je tretirano kao obična klasična šteta. Znači mi jednostavno to ne prepoznajemo. Ali novi elementi u zakonu i ovaj pravilnik za izradu procjena i ove druge kategorizacije zaštitara i od onog IPU za izradu procjena ugroženosti omogućavaju pretpostavke da se te procjene uvrste u sastavni dio priče sa policom i u stvari napravi jedna priča koja onda radi i razliku u premiji, i razliku u popustu, i razliku u rizicima i pristupu tvrtkama, pa do toga da osiguravatelj može reći i klijentu za neke tvrtke, ali ovi rade tako i takvi su vam rizici, ovi rade tako i tako. Sa tom to. Ali Ante, oprosti, ali spomenuo si bankomate, to moram pitati jer ja sam čest korisnik bankomata. Nedavno sam pročitao u tisku da u Hrvatskoj postoji negdje oko 6.000 bankomata. Mi smo najnapučenija zemlja sa po broju stanovnika s bankomata. Dobro, ali da će zbog nove regulative, postavljanje nekih novih sigurnosnih mjera, veliki broj tih bankomata biti ugašen. O čemu se zapravo radi? Ajmo biti realni. Znači, bankomati su, kad bi gledali sigurnosno, bankomati, 4.000 bankomata ne bi bilo na onim mjestima na kojima jesu. Oni su na mjestima gdje rade promet. Upravo su to najčešće najnesigurnija mjesta što se tiče security segmenta. Što se tiče plakanja da će se neke banke učiniti dostupnim bankomate, budemo realni, ti bankomati kakav god je, ili su oni neka benefit svojim kupcima, ili su oni ipak jedan izvor zarade, što mislim da jesu. Znači, ne bi svaka banka razvijala velike banke po 700 bankomata, manje, srednje 400, 300, znači da ti bankomati nemaju neke koristi od toga. S druge strane, znate da je u Hrvatskoj postojale su dvije nezavisne mreže bankomata i sad postoji Euronet koji se je prikačio uz RBA banku, jednu veliku, sad i FINA, znači GS sa financijskom agencijom radi jednu nezavisnu mrežu. Znači banke se svi ovih godina nisu mogle ujediniti da smanje troškove, da ti bankomati bude recimo koliko optimalan broj 2000, 3000 po Hrvatskoj, nego uredno dođete u jedan trgovački centar i imate 9 bankomata na jednom mjestu. Mislim da ta priča je jednostavno sada kad se željela napraviti varijanta, a EKS se uvodi unutra samo radi činjenice da neko poslije tih povećanog broja tih eksplozivnih napada na bankomate, da ne bi stradala neka osoba. I to je glavni imperativ. Praški, zašto se uvodi, znači EKS u bankomate. I normalno da banke, ako je to jedno ulaganje, od karikiram, 2000 eura za aktivni sustav, 2500 eura po bankomatu, da oni plaću za tim troškom. Da je to prevelik trošak. Koji je još glavni razlog zašto to radi se? Znači, sve banke, znači imamo sad 6 banaka sa cash centrima, sve banke imali su jedan trend otvaranja svojih cash centara. Uvođenje eura koje je najavljeno za ovu godinu vraćaju cash centre nazad od kud su i krenuli u FINA. I znači FINA će raditi praktički sve bankomate, banke će ih predati i sad ću vam jednu usporedbu. I šta se događa, to je vezano za Europsku uniju, euro i ovo kud mi idemo. Nama je s jedne strane izgleda ovako priča, a s druge strane dolazi jedna druga. Znači u suradnji tako sa stranim tvrtkama dođete do različitih podataka i iskustava. Ovo isto što će se sad dogoditi ovdje, recimo dogodilo se u Nizozemskom prije 3 godine. Znači jedna tvrtka radi sve. I šta se dogodilo? U Nizozemskoj koja je slična površinom kao Hrvatska, znate koliko ima stanovnika? 19 miliona. Mi imamo 4. Znate koliko u Nizozemskoj ima bankomata? Ajde, probajte. 3000. 1500. 1500 i tamo vam je 50% šansa kad dođe na bankomat da će biti keša ili neće. Stvar je u stvari Europska unija tjera priču da se smanjuje keš i da ide na ovaj novac elektronski i na fine načine, u stvari. Ovo je fini način, fini alat kako smanjiti količinu keša. Jasno je. To je trend koji se očekuje 10 godina u Hrvatskoj, a keš kod nas još uvijek raste 4% na godinu. Mi smo još uvijek balkanska država dominantna. Vrijeme nam polako curi, ali ne bih htio da završimo emisiju, a da ne čujem što nam zaštitari čitaju. Pa Zdravko, molim te, preporuka knjige koju bi pročitao još jednom, Ante, i za tebe isto, i onda ćemo se pozdraviti. Pa evo, znači,
Ja bih 2 knjige, jer su 2 poteza važna u životu. Jedan je unutarnji potez, znači one sve lijepe stvari koje mi doživljavamo i u stvari su besplatne, kao sreća, ljubav, strast, blaženstvo, sloboda. Knjiga Unutarnji inženjering od Sadhgurua. A na vanjskom potezu, kako je sad aktualno vrlo COVID situacija, provjera putovnica, izašla jedna izvrsna knjiga iz struke, to je Novi zakon o privatnoj zaštiti. Da, moram ga pokazati. Novi zakon o privatnoj zaštiti, autora doktora Truta i Sandra Šegedina. Rijetko kad u zadnje vrijeme pročitao tak jednu knjigu u jednom dahu, da je to i da ima smisla. To je inače, Nazor je jedna inače interesantna materija, po svakom slučaju tako. Znači ti isto potvrđuješ ono tu knjigu. Koja nije izašla od isti Dobro, Zdravko i Ante, hvala lijepo. Dragi gledatelji, bilo je ovo sve u današnjoj emisiji Jesmo li sigurni da smo sigurni. Hvala lijepo na pozornosti, vidimo se idući put.